Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jednu emisiju o obitelji, emisiju o čovjeku, emisiju o ljudskim vrednotama. Danas zapravo na samom početku želim zahvaliti jednoj predivnoj ženi, dragoj gospođi Nevenki, koja je izradila sve ove ružice za svakog sudionika okruglog stola, nedavno održanog u Zagrebu, čiji sam bila moderator, a riječ je o Hrvatskom paratekvando savezu. Dakle, što je to paratekvando, odnosno što sve djeluje u okviru ovog saveza, tko su sve sudionici, o tome će biti jedna posebna emisija, jer okrugli stol je trebao iznjedriti jako puno odgovora, puno je pitanja, puno je i uspjeha. Prije svega htjela bih vam malo i svima vama koji ne znate što je to paratekvando, zahvaljujući prekrasnoj Martini Peranović koja je priredila i knjigu. Ukratko bih samo htjela podsjetiti na definiciju paratekvandoa. Dakle, paratekvando je tekvando vještina i sport namijenjen osobama sa tjelesnim i intelektualnim teškoćama, ali ujedno i termin koji predstavlja rastući globalni pokret koji uključuje uvrštavanje paratekvandoa na paraolimpijske igre. Paratekvando je dakle paraolimpijski sport. Ali to nije samo sport, poštovani gledatelji, to je puno više od sporta. Imali smo puno emisija o integraciji i afirmaciji djece s teškoćama u razvoju. Uvijek smo govorili kako se svi mi, cijelo društvo, i obitelj i zajednica, zajedno sa institucijama moramo prilagoditi mogućnostima svakog djeteta. Da idemo vidjeti kako unaprijediti kvalitetu življenja svake osobe. Ovo je samo jedan od načina kako to možemo. Dakle, paratekvando ne znači samo kvalitetu življenja za djecu s teškoćama, pogotovo intelektualnim teškoćama, nego govori i velikoj ustrajnosti, velikim odricanjima i volonterstvu njihovih roditelja, ali i mnogih divnih ljudi. Htjela bih vam prije nego što najavim i izjavu dragog gospodina direktora pripremama na svjetsko prvenstvo, htjela bih vam još jedanput samo podsjetiti da paratekvando pruža mogućnost samoizražavanja, uči kontroli i samodisciplini. Rehabilitacijska komponenta nadilazi sport i rekreativnu aktivnost. Baveći se paratekvandom, osobe s teškoćama razvijaju rutinu. Treninzi su 2 do 3 puta tjedno, uvijek u isto vrijeme. Isto tako tehnike koje se uče se stalno ponavljaju i iznova uvježbavaju. Nakon toga disciplinu, razvija se osjećaj poštovanja sebe i drugih. Koncentraciju, koordinaciju, ravnotežu, socijalizaciju, upoznavanje i komunikaciju, što zapravo može biti jako veliki problem kod djece sa teškoćama jer su oni uglavnom izolirani. I na kraju, ono što je iznimno važno i zbog čega radimo ovakve emisije jest povjerenje. Kroz sustav pojaseva koji označavaju razinu znanja osoba uči postavljanje i postizanje ciljeva, stječući tako povjerenje u sebe i svoje sposobnosti. Ali za sve to im trebamo svi mi. A ponajprije država koja bi trebala dati podršku ovom savezu koji već imaju iznimne uspjehe. Ja sad moram vam, bez obzira što danas imamo jednu drugu temu, moram vam nabrojati i iznimne uspjehe naših sjajnih sportaša iz paratekvandoa. Dakle, prije svega tu je naša draga Biserka Sambol, Biba, koja je ostvarila evropsku broncu 2016. i 2018. godine. Dakle, osvajačica je prve evropske medalje u Republici Hrvatskoj u paratekvandou. Ona je sa intelektualnim teškoćama, ali kad ju čujete i kad ju doživite, jednostavno je morate zavoljeti. Također, Leon Božo Škravan, aktualni evropski prvak u tehničkim disciplinama i najmlađi osvajač evropske medalje. Zdravko Krešić 2018. godine ostvario je evropsku broncu. Edi Karadžić u borbenom dijelu osvaja 3. mjesto u globalnom turniru u Koreji. I za nadolazeće svjetsko prvenstvo priprema se 7 sportaša. Ovo je sve nabrojena imena, zapravo su samo jedan dio
mladih prekrasnih ljudi iz cijele Hrvatske koji se sve više pronalazi u paratekvandou. Ali poslušajmo sad uoči odlaska na svjetsko prvenstvo i direktora Sportskog saveza paratekvandoa, gospodina Vladu Požežanca. Naše daljnje djelovanje je svjetsko prvenstvo u Turskoj koje slijedi u 2. mjesecu 2019. godine, znači ove godine, polovicom 2. mjeseca, točnije rečeno 5. i 6. 2. Sada jedino što očekujemo još kako je na okruglom stolu nam rečeno od osoba koje su zadužene za taj dio iz Hrvatskog paratekvando saveza, kako će prijave ići, kako se neće dogoditi da neće biti kao što je bilo 2017. gdje nismo otišli u London. Ove godine mi idemo u Tursku, bilo ovako ili onako. Mi ćemo ići u Tursku jer imamo što pokazati, imamo ljude, imamo za borbu 2 čovjeka koji rade, imamo za forme tehnike, tehnički dio znači forme, imamo također ići će 3 osobe, znači ići će naša Biba, Zdravko, Vera, u borbenom dijelu tu će biti naš Edi, Mateo ide na klasifikaciju, to je novi dečko iz tekvando kluba osoba s invaliditetom. Kombat i tekvando kluba osoba s invaliditetom Kukivon. Znači, isto tako tekvando klub osoba s invaliditetom Terapija. Znači, to su osobe koje su već nastupale, neki evo nastupaju prvi puta. Međutim, mislim kako je taj okrugli stol pomogao strahovito puno i mislim kako je bilo nužno, neophodno pokazati javnosti ono što se događalo i što će se dogoditi. Jer, kažem, osim ovog svjetskog prvenstva, mi imamo mogućnost od strane našeg Hrvatskog paratekvando saveza, jer svi ovi natjecatelji su registrirani članovi Hrvatskog paratekvando saveza, koji je jedini nacionalni savez u Hrvatskoj koji se brine o paratekvandou i koji kao takav ima svoje ovlasti, koji kao takav delegira natjecatelji na natjecanja, koji kao takav Hrvatskom paraolimpijskom odboru daje listu natjecatelja koju bi Hrvatski paraolimpijski odbor trebao ispoštivati i koji dalje prosljeđuje našoj organizaciji Tekvando savezu koji je dužan raditi prijave za svjetska prvenstva, turnire određene gdje evropsko prvenstvo i tako dalje. Znači, nešto se dogodilo na okruglom stolu, bili su prisutni eminentni naši predstavnici od strane što državnih, što pa praktički od strane državnih udruga i ne samo udruga, nego od strane državnih ustanova koje se brinu o sportu u Hrvatskoj, isto tako i o paratekvando sportu u Hrvatskoj. Dobili smo obećanja kako će se sada više pažnje posvetiti našem paratekvandou i kako će naši natjecatelji koji svakodnevno treniraju, evo sada po 2 treninga dnevno za svjetsko prvenstvo kako se pripremaju, koji već 5 godina rade, koji su počeli sada prije 2 godine neki za borbeni dio. Međutim, sama naša povijest nije samo od 2016. godine kada je osnovan Hrvatski paratekvando savez. Tada je osnovan Hrvatski paratekvando savez na prijedlog Hrvatskog paraolimpijskog odbora, što nam je bilo vrlo značajno i vrlo bitno. Međutim, mi smo počeli 2001. raditi s osobama, s djecom, s intelektualnim teškoćama i svim drugim oblicima, znači s osobama s tjelesnim nedostacima, da nas sada ne nabrajam. Znači, imamo iskustvo, radimo i osim ovog dijela treninga što radimo, bavimo se i onim drugom stranom gdje želimo pomoći ostalima u Hrvatskoj kako bi oni razvili taj dio, natjecateljski dio. Osim tog natjecateljskog dijela, mi se bavimo i terapijskim dijelom. Naš Hrvatski paratekvando savez je to pokazao i na okruglom stolu i o tome smo raspravljali, i o tome smo govorili, gdje taj naš terapijski dio pomaže za rekreativce, tako ćemo ih nazvati, koji se bave rekreativno tekvandoom, paratekvandom, zato što je to ipak razlika. Tekvando i paratekvando se razlikuju i u pravilima i normalno ne možemo primijeniti ista pravila kao za tekvando i u nomenklaturi Zakona o športu u Hrvatskoj koji je lijepo propisao, koji je lijepo napisao sve i koji se može slijediti i koji je dobar.
Evo nas, poštovani gledatelji. Držimo fige svim ovim natjecateljima u paratekvondou i zahvaljujem zapravo od srca i cijelom savezu. Zahvaljujem Martini Peranović koja je napravila knjigu Gospođi Nevenki, koja je, naravno vidite, uvijek su tu obitelji koje se razumiju, koje se osjećaju i koje su spremni biti jedni drugima podršku. Dakle, svako ovo dijete, svaka mlada osoba koja je već pokazala uspjehe u paratekvondou, koja zapravo, čuli ste koliko dugo treniraju, ona zaslužuje svoje mjesto pod suncem, ona zaslužuje posebno mjesto u našim srcima. Dakle, na svima nama, na cijeloj zajednici je, na institucijama da im omogućimo, da im damo podršku i na kraju krajeva prema Konvenciji o pravima osoba s invaliditetom oni to već zaslužuju. Konvencija je iznad svih zakona. Dakle, konačno je došao red da se svi primimo posla. Danas također govorimo o sjajnom projektu.